kako bi još jednom skrenuo pažnju na naše najvažnije resurse i očuvanje prirode. Moto ovogodišnjeg humanitarnog plivačkog maratona glasi: života ne bi bilo da nije čiste vode, čuvajmo vodu, voda je majka prirode. Kako kažu, žele da naglase svoju posvećenost potrebama klijenata, ali i svojih zaposlenih. Tamo je bila i Snežana Vetnić. Tu je održan i sajam poljoprivrede. Domaće proizvode vrhunskog kvaliteta izložili su Danilovgrađani, ali je bilo izlagača sa strane. Posebno su primjećeni bili izlagači iz Murina sa aronijom ili sibirskom borovnicom, kako još zovu ovu biljku izuzetnih ljekovitih svojstava. U Murinu su, podsjećanja radi, nedavno održani dani aronije, a evo kako je konkretno bilo u Danilovgradu. Kolega Miomir Maroš donosi priču.